leže zarastaju. U Hrvatskoj čak 250.000 osoba pati od osteoporoze. Tako i nije samo, odnosno bolje spriječiti nego liječiti, ako se već mora liječiti, onda uz lijekove postoje i neki savjeti za zdrav život koja mogu pomoći. Svakoj drugoj ženi pred i za vrijeme menopauze povećava se mogućnost za prijelom kostiju. Tiha epidemija zvana osteoporoza načela je i gospođu Anu. Imam problema dosta sa kostima jer sam rano ušla u menopauzu, zapravo nasilno, jer sam histerektomirana i već 3 mjeseca nakon toga počele su me jako boliti kosti da bi kasnije završila na ustanovi i tamo su mi dijagnosticirali osteoporozu i osteopeniju. Nisam htjela stati na tome, nego s obzirom sam i stvarno zdravstveni radnik, počela sam učiti i tražiti onu gimnastičku vježbu koja je baš za mene odlična. Uz terapiju lijekovima i zdravu prehranu napredovanje bolesti blaži kineskom tjelovježbom i filozofijom Tai Chi. Prvo ne opterećuje organizam, može raditi svako, može se raditi u prirodi, doma, u svako doba dana i noći i prikladno je od 7 do 77, mogli bi tako reći. Ja se izvanredno osjećam jer znam da radi Tai Chi, kao što je naš majstor rekao, po 5 elemenata, a 5 elemenata odgovara 5 organa koji zapravo, ako nisu u ravnoteži, onda imamo bolest. No kakva je zapravo veza između te drevne kineske vještine i kostiju? To je borilačka, Tai Chi vještina meditacije i opuštanja. Njezine vježbe za izgradnju ravnoteže i koordinacije imaju i provjeren učinak na zdravlje. Vjeruje se da jačaju imunitet, usporavaju proces starenja, snižavaju povišen tlak i umanjuju stres. Evo, nakon 3 mjeseca taj cirkulacijske probleme više nemam. Oni drugi problemi još nisu sanirani, ali mogu reći da se čovjek je opušteniji, zadovoljniji. U svakom slučaju volim to što ovdje. Više fizička kondicija, bolja koncentracija, nadam više volje sigurno. Tako volim pozitivno pravilo. Ja sam krenula zbog ljepote pokreta jer je lijepo, a osim toga je i korisno, a može se vježbati bilo gdje, ne treba nikakvi rekviziti. Cilj je Riječkoga kluba 7 zvijezda održati masovnu demonstraciju Tai Chi-a na otvorenome. Da bi učinak bio potpun, drevna tradicija nalaže i uravnoteženu prehranu. Sve to ipak manje naporno, tvrde oni koji su iskušali Tai Chi u usporedbi s mnogim gotovo agresivnim vježbama. Danas je popularan u uredima, znači u sportskim klubovima, svugdje, čak i parkovima u Francuskoj, u Italiji, svugdje. Možda bi trebao sako otkopčati za početak. Da, kravatu si olabavite fino i po urodima možete izvoditi ove vježbe. Olabavite si fino kravatu. Dobro, mi se sad ne možemo opet previše... Tai Chi sam prvi puta vidjela prije 20 i nekoliko godina kad sam bila na programu Ujedinjenih nacija i UNEP-u. Bili su s nama Kinezi koji su svako jutro na svojoj terasi vježbali Tai Chi. Kad se javila mogućnost u dijabetičkom društvu da se može pohađati Tai Chi, javila sam se. Ja se sada nakon kratkog vremena subjektivno osjećam bolje. Član sam Zagrebačkog dijabetičkog društva. U sklopu tog društva se održavaju i tečajevi Tai Chi-a koji me jako razveselio, već preko mjesec dana pohađam. Inače sam dijabetičar tipa 1 od 87. godine i ako bude ovako ko što je prvih mjesec dana rezultate i subjektivno osjećanje, bit će fenomenalno. Čovjek počinje drugačije razmišljati o sebi, počinje sebe drugačije shvaćati, a svi to mogu vježbati. Svi to mogu vježbati. Tako da Tai Chi kao tehnika vježbanja, kao filozofija razmišljanja o sebi je nešto što bi se svako moglo preporučiti. I za smirenje živaca, i za općenito bolji stav prema životu. Inicijativa s Tai Chi-em i dijabetološkim društvom jako dobra, pohvalna i u biti to je put kojim se može taj vid tjelovježbe i uopće ta aktivnost širiti. Nešto samo još komentar jedan vezan za Tai Chi.
tu ima sličnosti i s taekwondom. Zapravo kad kažem mentalni kontakt, to se teško objasniti šta je to. To je zapravo doživjeti pokret. To je jako bitno, tako mi to i našim pacijentima objašnjavamo. Nije svejedno da li se napravi pokret refleksno ili ga se doživi. Puno je veći učinak muskulature ako se on i mentalno doživi. Rađene su i znanstvene studije koje su koristile principe mappinga, znači koristile su tehnike kao što je magnetska rezonanca ili PET scan i funkcija i našlo se da svaki mišić počinje, aktivnost svakog mišića, a to znači pokreta, počinje aktivnošću jednog dijela mozga. Prema tome, sustav za kretanje nisu samo ruke, noge, mišići, kosti i zglobovi, nego i mozak. Ako mozak nije uključen u vježbe, onda je polovičan učinak. Zato svaka vježba koja ima za cilj poboljšati mogućnost kretanja u prostoru čovjeka, treba uključiti i taj aspekt kontrole pokreta, znači vježbati i mozak. Koncentraciju. A to tai chi definitivno ima. To su borilačke vještine, pa smo mi u studio pozvali učitelja tai chi-a Nikolasa Maričića Wolfa. Dobar dan i dobrodošli u školski sat. Dobar dan. Koristi se kao sport, naravno, međunarodni sport, znači koji je bio kao demo sport na olimpijadi sada i 36. godine bio u Berlinu na olimpijadi, ne? A isto tako se nekad koristio kao vrhunska borilačka vještina, ne? Znači, samog cara, odnosno njihovu gardu je obučavao tai chi majstor, ne? A možete vi nama pokazati neki od tai chi pokreta ovako, kako to izgleda? Naravno. Evo, ja ću... Može. Dobar dan i dobrodošli u emisiju Zdravi kutak posvećenu širokom spektru tema s područja zdravlja i medicine. U sljedećih pola sata približit ćemo vam razne zanimljive priče, informirati vas o aktualnostima, upoznati s brojnim aspektima pružanja pomoći te predstaviti i ponešto drugačije načine liječenja. Stoga krenimo s našom prvom pričom. Koje je prepuno stresnih situacija, u cijelom se svijetu širi sve veći interes za vještinu tai chi, pa mnogi svjetski instituti i medicinske ustanove ispituju djelotvorni učinak ovih vježbi na ljudsko zdravlje. Posjetili smo centar Helis. Sad posebno zanimljivi zbog tog aspekta zdravstvenog i mentalnog, znači i energetskog aspekta koji je potreban svima u današnjem životu. Znači više energije, bolje korištenje stresa u svakodnevnom životu i tako. Već smo spomenuli da je riječ, no ne trebamo uvježbavati ovu vještinu kako bi ozlijedili neprijatelja, ali se možemo boriti protiv umora, stresa, napornog rada ili manjka razumijevanja sebe i svoga tijela. Ovim vježbama masiramo unutrašnje organe, pomažući na taj način izmjeni plinova u plućima i probavi i poboljšanju cirkulacije. Koristi kao pomoć kod tretmana kroničnih bolesti, kod bolova u kostima i tijelu, reumatizma, artritisa, Parkinsonove bolesti, multiple skleroze, Alzheimerove te raznih psihosomatskih bolesti. Ove su vježbe inače za bubreg. Uspješan tai chi najbolje govore izjave njegovih polaznika. Saznajmo kako su se i zašto odlučili baviti ovom vještinom i kako je utjecala na njih. Vježbam već preko 3 godine, paše mi, inače ne bi tako dugo ostala. Stvarno se osjećam bolje, ravnoteža mi se popravila, razgibanija sam, ne bole me više leđa. Dosta sjedim na postu pa mi je to puno pomoglo. Pošto sam dobio dijete prije možda godinu i pol dana, stalno dizanje i tako naprezanje, sam malo osjetio da me boli kičma. I ništa, onda mi je jedan dan došao prijatelj, kaže pa mogao bi probati nekakve vježbe koje su više energetske i više nekako lagani pokret, jer ovo ti ništa drugo neće pomoći. I onda sam došao tu i stvarno malo sam proučio, odlične stvari. Pročitala sam plakat
I tako sam došla tu. Sad sam 4. put. Tu sam susjeda. Imate kojih promjena? Ima, kako ne, osjeća se bolje. Prvih godinu dana tijelo se počinje razvijati. Ovisi koliko truda i volje uložite, a u drugu godinu dana primijetila sam neke rezultate, a to su kao, na primjer, puno manje spavam, puno manje mi je potrebno sna. Spavam do 2 do 3 do 4 sata dnevno. Sve ostalo je škola, posao, treninzi, svaki dan 4 do 5 sati. Tako da, za mene je to veliki napredak. Što se tiče škole, puno se više mogu koncentrirati, ne moram učiti bubati, na pamet kak se veli već. Lijepo slušam i upijam sigurno sa razumijevanjem. To je ono što nas učitelj uči, da nikada glavom ne učimo njegove pokrete i već sa tijelom. To znači pozorno slušati. Čuo sam prvi put negdje u siječnju mjesecu da je za šećer. To ne, a imao sam šećer pa sam onda počeo dolaziti. I tako bio početak jer je to bilo besplatno. I onda taj mjesec je bilo besplatno i šećer se drastično smanjio. I tablete sam smanjio, nisam bio na inzulinu i tabletama. I onda je došla operacija tankog crijevene, evo skroz mi izuzna trbuha, a vidjeli ste kako radim. Tako da ne osjećaš bolove, ne osjećaš ništa, osjećaš se pune energije, snage. Preporučujem svakome. Pri vježbanju tai chia nije potrebna fizička snaga ili brzina, pa je ova jedinstvena vještina dostupna svima. Može se vježbati u svako vrijeme i na svakom mjestu, a za to nam ne treba nikakva posebna oprema. Zato, ako smatrate kako vaše tjelesno ili duhovno stanje traži određenu njegu i sklad, možda tai chi ne bi više trebao biti nepoznanica za vas. Qigong kao disciplinu spominju spisi još od prije 7, a u Kini je službeno prihvaćena prije 5000 godina. Kada je 1200. majstor Shaolin Kung Fua i liječnik tradicionalne kineske medicine kombinirao to dvoje, nastala je terapijska borilačka vještina koja ne ozljeđuje, Tai Chi. Svake srijede 30 polaznica vježba Tai Chi i Qigong u gerontološkom odjelu za starije i nemoćne osobe na Ravnicama u Zagrebu. Qigong je u stvari, kako bi to preveli, rad s energijom, znači rad s disanjem, odnosno vrhunski rad, ne, sa energijom, odnosno sa našim vlastitim zdravljem, sa stanicama, sa kostima, sa mišićima i tako dalje. Znači zdravstveni efekt. Qigong se koristi u Kini, znači u sportima u vrhunskim. Ne. Dok Tai Chi je recimo jedan oblik Qigonga, mi često ga nazovu komplicirani oblik Qigonga. Ovo vježbanje ima i efekta na zdravlje, na koncentraciju, na osteoporozu, na tlak. Ja se super osjećam poslije toga. Potiče protok energije i krvi u tijelu unutarnjim organima. Vježbama se potiču meridijani odgovorni za pojedine dijelove tijela. Tai Chi je jedna od tih kompletnih vježbi koja aktivira cijelo tijelo, odnosno unutarnji dio, unutarnju gimnastiku, znači organe, unutarnje mišiće, tetive, ono što je bitno, znači mišići, kad radimo s tetivima i mišići rade, znači nije naglasak na mišićima nego na tetivama, kostima i naravno ono što cijelo vrijeme govorim učenicima, na osmijeh. Znam doći umorna, teške kosti, ali nakon tai chia ja imam razgibane zglobove, opuštene mišiće i živce. Osjećam se kao ptica, poletjela bi. Tai Chi je posebno dobar za zlatnu dob. Aktivira dijelove tijela koje smo tijekom godina zapostavili. Smo bili mlađi, radili smo s mišićima, htjeli smo raditi samo s mišićima, kad idemo stariji, ono što bi nazvali mi na zapadu, ne, znači zapravo mišići popuštaju, tetive ne stare. To su otkrili kroz i medicinska istraživanja, tetive ne stare, a mišići da. A kad radimo na tetivama, onda automatski i mišići dobiju svoju energiju. Ove vježbe baš djeluju opuštajuće, da se meni ti kralješci malo namještaju. Evo, ja radi toga najviše i osjećam se puno bolje i sa manje bolova. Osim što poboljšava koncentraciju, Tai Chi je najbolji za razvoj ravnoteže. Da mi je bolja komunikacija s ljudima, da bolje pamtim i tako. Pamćenje mi se poboljšava. Onda bolovi u mišićima, ne trebam tablete, nego vježbanjem. Emocije koje smo nakupili tokom godina, znači mi sad balansiramo, tako da emotivno, fizički, u svim pogledima je dobro za zlatnu dobu. Izvrsno se osjećam, perfektno je, i psihički i zdravstveno,
tako da to za mene nešto znači, puno. Vježbajući samo 1 sat tjedno i vi se možete osjećati bolje, vitalnije, zdravije, imati pod kontrolom vlastito zdravlje. Pokušajte.